predstava, prvi puta suradnja prosvjete i studija kazališnih istraživanja i počeli smo sa suradnjom u 11. mjesecu, ovo je prva premijera. Nastala je zapravo kao svojevrsno istraživanje i eksperiment. Rekla bih samo to da je na osnovu 6 naših točaka koje su zadane glumcima, oni napravili zapravo sve ovo. I to je to, ja mislim. Mogu biti to na 5 pitanja.